Mještani sela Homerovići kod Tomislavgrada još su u šoku nakon jučerašnjeg napada grupe hrvatskih mladića na mjesnu džamiju, vandalizma i prijetnji tamošnjim Bošnjacima. Iz tužilaštva nam je potvrđeno da će za napadače biti zatražena mjera pritvora. Policija u Tomislavgradu do sada je privela i ispitala 6 osoba za koje je utvrđeno da su u subotu ujutro postavili plinsku bocu i pustili plin na ulazu u džamiju u Homerovićima, te prijetili tamošnjim Bošnjacima. Naknadno će biti ispitane još 2 osobe za koje se sumnja da su bile u grupi napadača. Postoji osnovna sumnja da su počinili kazneno djelo izazivanje narodnosne, rasne i vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti. To je 136 stavak 1 kaznenog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Nakon što se završi hitna obrada, bit će sprovedeni na županijsko tužiteljstvo zbog postojanja sumnje da su počinili ovo kazneno djelo. Dežurni tužitelj Zdravko Šarić potvrdio je za TV1 da će nakon obrade u tužilaštvu ići sa prijedlogom za određivanje mjere pritvora. Za ovo krivično djelo predviđena je kazna od 1 do 5 godina zatvora. Bošnjaci u Tomislavgradu nakon ovog nemilog događaja žive u strahu. Jesmo pod određenom dozom straha, trude se sve institucije u Duvnu, to znam sigurno, da kažu šta je dalje i kako dalje. Koliko god je bitno da se procesuiraju ljudi koji su počinili to što su počinili, toliko je isto bitno da ljudima koji su ostali i da živjeti u svojim kućama se dodatno dadne neka doza sigurnosti, neka injekcija adrenalina koja će im omogućiti da se malo stabilizuju. Kukić podsjeća da se u godinama nakon rata desio veliki broj napada na imovinu islamske zajednice i Bošnjaka, ali i da je neznatan broj rasvjetljen. Smatra kako su podizanju nacionalnih tenzija dobrim dijelom doprinijeli i mediji, posebno iz Hrvatske, nakon što su teroristi islamske države pogubili Hrvata Tomislava Salopeka. Većina ljudi smatra da je ovo na određeni način odmazda za slučaj Tomislava Salopeka. I kompletno ovo internet mediji i ovi printani su koji dolaze sa područja Republike Hrvatske bili prepuni tih informacija i termina islam, muslimani, ISIL, islamska zajednica, tako da čovjek koji je došao sa tim svojim autom je između ostalog čovjek čiji je auto registrovan na području Zagreba. Znači ovo je upleteno sada više aspekata u čak među državne mržnje i netrpeljivosti pomom nekom rasuživanju. U Međlisu islamske zajednice u Tomislavgradu očekuju da se napad do kraja rasvijetli i napadači adekvatno kazne, te da se pri tome ima na umu da su napadači pokušali unijeti plinsku bocu u džamiju. U tome su ih spriječili mještani Homerovića, nakon čega su napadači pobjegli prema Posušju. Niko ne želi ni pomišljati na moguće posljedice da su u tome uspjeli. Načelnik opštine Tomislavgrad Ivan Vukadin i predsjednik opštinskog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine Tomislavgrad Stipan Šarić u zajedničkom su saopštenju za javnost osudili napad na Bošnjake u selu Homerovići. Iako još nisu poznati svi podaci o počiniteljima, već je sada jasno da se očito radilo o osobama koje nisu iz naše opštine, a taj podatak nas posebno zgražava jer pokazuje da je nekim osobama koje ovdje ne žive stalo da dobar i primjeren suživot u našoj opštini dovedu u pitanje. Opštinu Tomislavgrad kroz cijelu istoriju, izuzevši pojedinačne ispade, krasio je suživot i obostrano poštivanje pripadnika svih vjeroispovijesti, navodi se u saopštenju.